Većina američkih tineđera TikTok koristi svaki dan, aplikaciju ima pola državljana SAD-a. Hoće li tome uskoro doći kraj? Možemo li slično očekivati i u Europi? I kakve veze sa svim imaju kineski komunisti? Ana Trcol. Slatki ljubimci, zdravi recepti i plesni izazovi. Ili... Chinese Communist Party. Nakon što je zastupnički dom američkog kongresa jučer otvorio vrata za zabranu TikToka, potez koji su Kinezi ocijenili nasilničkim, negoduje oko 170 milijuna korisnika SAD-a, prvenstveno oni koji na društvenoj mreži zarađuju. This is a life-changing app. So many people, not only 5 million small businesses rely on it, but 170 million people rely on this app. Zakon koji bi zabranio TikTok ako se ne promijeni kinesko vlasništvo još treba odobriti Senat, što nije izvjesno, a onda i potpisati američki predsjednik koji je već izrazio potporu za njega. TikTok said its data is not accessible to China-based ByteDance employees. False. China-based employees routinely access this data. TikTok je već zabranjen u Indiji i Nepalu. Njegovo korištenje na službenim telefonima ne dopuštaju ni vlade Australije, Kanade, Nizozemske. TikToka nema ni na mobitelima zaposlenih u institucijama Europske unije. Jer se vidjelo da su TikTok aplikacije mogu koristiti sve osjetljive dokumente koje mi imamo pristup. Nije razjašnjeno na koji način se ona koristi i da li može biti korištena isto tako za špijunske namjere. Nije zbog špioniranja, ali Europska komisija je pokrenula službeni postupak protiv TikToka. Europska komisija tužila je TikTok u veljači ove godine zbog zloupotrebe podataka maloljetnika koji mogu stvarati ovisnost. Ovisnost o internetu u prvom redu mladih, ali naravno i sigurnost će svakako biti jedan od prioriteta u narednom mandatu. Je li zabrana zapravo provediva i hoće li nas to zaštititi? Stručnjak za cybersigurnost ima svoje sumnje. Sigurnost i problem o kojem mi pričamo, to je svakako nešto o čemu trebamo razgovarati. To je pitanje pristupa osobnim podacima prije svega, načine korištenja algoritama koji mogu biti pod utjecajem neke treće zemlje, ali to su mjesta gdje mi moramo nalaziti tehnička rješenja. Kako kontrolirati kompanije koje pruže takve usluge. Nastojanja da se društvena mreža zabrani već su padala na sudovima. Pokušali su to u Montani, a izvršnom uredbom probao je i Trump. Najnovijem potezu američkog parlamenta se protivi. Puno mlade djece bez TikToka će poludjeti, smatra Trump, što više zvuči kao argument za, a ne protiv zabrane.